Oni će proizvoditi opremu za prehrambenu industriju i energetiku. U Balićima, odakle pogon seli, ostaće proizvodnja kolača, torti, kruha i peciva. Tu nas dolazi 20 ljudi, znači nešto iz projekta, komercijale i ljudi koji rade tu u pogonu. U bliskoj budućnosti ovdje bi moglo biti otvoreno 10 novih radnih mjesta, što dokazuje, kaže Maras, čije ministarstvo u zonu uložilo 4 milijuna kuna, da Istra može i mora uz turizam živjeti od proizvodnje. U Hrvatskoj je 400 ovakvih zona, no mnoga još uvijek nisu zaživjele. Zato je Barban primjer kvalitetne suradnje države i jedinice lokalne samouprave. I već se ovdje vraćaju rezultati, jer ćemo ovdje, evo, danas smo otvorili prvi pogon, za mjesec dana će se otvoriti drugi pogon, 150-170 ljudi će početi raditi, nekoliko temelja je još položeno i taj novac de facto koji smo mi prošle godine uložili u ovu zonu zajednički sa općinom će se vratiti već vrlo brzo. A proizvodi iz ove će zone imati šansu biti dio europskog tržišta koje obuhvaća 500 milijuna ljudi. Gotovo u središtu Istre s riješenom infrastrukturom, zona je prometno povezana sa zračnom lukom Pula, Istarskim ipsilonom, Rijekom i Raškim zaljevom. U pripremi je prostorno-planska dokumentacija za drugu i treću fazu, svaku površine po 10 hektara. Važna ova prva faza kao početak, začetak svega, sa 14 investitora, već dva završena pogona i nekoliko manjih u izgradnji. Mislim da je velika stvar i da nakon toga slijedi već imamo interes ostalih investitora. Ovdje uskoro počinje i gradnja solarne elektrane, prve sunčane fotonaponske elektrane u Hrvatskoj. Na ekološki bi način proizvodila 1.200.000 kWh električne energije godišnje.